Osijek, Zagreb, Rijeka, Šibenik i Split. Zajedništvo nije samo puki mit. Nije važno tko si, sve nas isti zanos prema Kristu nosi. Piše to u pozivu na 25. rođendan franjevačke mladeži u Hrvatskoj, koji je proslavljen u Metkoviću. Vesela mlada lica u molitvi, pjesmi, druženju. Baš kao u geslu 10. nacionalnog susreta franjevačke mladeži u Metkoviću. Služite Gospodinu u veselju. To sve to zajedništvo koje želimo nekako jačati međusobno, jer smo mi jedno bratstvo specifično i želimo da se susretnemo iz različitih krajeva Hrvatske kako bi prvenstveno slavili Gospodina i bili tu zbog njega samoga. Ovaj susret je plod 25-godišnjeg druženja mladih iz čitave Hrvatske koji su po primjeru Svetog Franje prepoznali svoj kršćanski život. Susret je okupio 500 mladih framaša iz cijele Hrvatske. Došli su i predstavnici franjevačke mladeži iz Bosne i Hercegovine i Slovenije. Ovaj susret za mene znači upoznavanje novih framaša, upoznavanje novih ljudi, stjecanje različitih iskustava, produbljivanje neke svoje osobne duhovnosti i stjecanje naravno novih prijateljstava. Dobro se poznajemo s nacionalnim vijećem, ove službe su nas nekako povezale, tako da se pozivamo ovako na projektima i posjećujemo jednim drugim. Mladi framaši trodnevno su druženje počeli svetom misom u crkvi Svetoga Ilije. Nakon mise program je uz pjesmu i molitvu nastavljen u sportskim dvoranama gdje su framaši smješteni. Napomniš se njim duhovnim iskustvom, jer je veliko zajedništvo, velike optice molitve, to je svakako izgradnja za svakog ponaosob, tako je za mene i za sve ostale. Veliko iskustvo bila su predavanja o životnim i duhovnim temama. Fra Mario Knezović predavanje je počeo košarkaškom loptom. Jer sam mladima htio reći, život jest igra, ali po pravilima. Ne možemo se igrati po svojim pravilima, a pravila nam je dao onaj kojeg slijedimo, a to je Isus Krist, to su Božje zapovjedi. Mladi iz Frame Metković svojim su prijateljima bili na usluzi, tako da je sve bilo dobro organizirano. Od programa, prehrane do smještaja. Mi smo bili prije svega u Čakovcu na prošlom nacionalnom susretu, pa smo bili koliko toliko vidjeli kako to izgleda, tako da smo dosta spremno to uhvatili i ljudi s kojima radimo se jako kvalitetno pomogli. Susret franjevačke mladeži svaki put urodi novim iskustvima, prijateljstvima, ali i duhovnim zvanjima, jer framaši s veseljem služe Bogu, crkvi i ljudima.